Sam Anton, dolazim iz Ljubljane. Prilikom koncentracije sam osjetio mravince u nogama I u glavi, malo povišenu temperaturu. Pravi djelove koji, na kojima sam bio štećen na kičmi I debelom crijevu, tako da sam prilikom koncentracije na ovo pitanje se osjećao bolje jer sam vidio da neka energija dolazila baš na to mjesto. I sad se osjećam da sam bilo malo, još mislim kao bilo nesigurno, ali bolje.